sam Lena, imam 10,5 godina. Što su to zvijezde? I što je to sunce? Koliko ima zvijezda na nebu? Idemo to negdje saznat. Trebam par prijatelja koji će mi pomoći. Sunce je nama najbliža zvijezda. Jedina je zvijezda dovoljno blizu da je na nebu možemo vidjeti kao disk, a ne kao točkicu svjetlosti. U osnovi sunce jest sunčev sustav. Ona sadržava 98% ukupne mase sustava i toliko je veliko da bi milijun zemlji stalo u njega. Zvijezde nastaju diljem svemira i mogu živjeti milijarde godina. Kada za nekog kažemo da je zvijezda, ja mislim da to znači kao da je neki poznat kao zvijezda, da ga svi znaju. Znači da me svi znaju da sam zvijezda od nečeg. Kad mi neko kaže sunce, moje ne znači da ga grijem, nego da samo drage mislim, da. Kad ti netko kaže da ga voliš koliko je zvijezda na nebu, znači da te jako vole. Moja baka kaže da kad želim da nešto napravim, kaže budi sunce, mjesec i sve zvijezde, na primjer donesem mi jogurt. I onda ja to napravim, donesem mi jogurt. Mu to kaže zato da mu donese, zato jer joj jako treba, pa ga hvali ako donese. Da baš. Zvijezde su goleme kugle plinova koje za razliku od planeta zrače toplinu i svjetlost. Naše prosječno žuto sunce tipična je zvijezda, ni premalena, ni prevelika, ni prevruća, ni prehladna. Znate li kad gledate u zvijezde da gledate u prošlost? Pa Isuse Bože, kaj znaš da je to nemoguće? Zapravo, to je istina. Ova lopta je Mars. Ovo su oči na zemlji. Ovo je brzina svjetlosti i ta brzina je uvijek ista. Svjetlost Marsa do zemlje putuje neko vrijeme. Joj. Ponekad je to puno vremena, pa se planeti izmijene prije nego što svjetlost dođe do nas. Taman. Prošlost. U prošlosti nije bilo telefona, tableta te elektroničkih uređaja. U sadašnjosti imamo telefone, laptope, projektore, ploče, imamo automobile, romobile, bicikle, skateboarde, puno hrane i pića. Budućnost. Ja mislim da će biti cipele od žvaka, letjelice koje se kreću brzinom svjetlosti, roboti koji će biti naši najbolji prijatelji, hranu uzgojenu u labosu i putovanja na druge planete kao dio svakodnevnice.